izvršne, ali veliku podršku imaju i od strane lokalne zajednice, je li tako? Evo, danas, kao i svake godine, izložba udruženja Moj prijatelj, udruženje za djecu sa posebnim potrebama, naša lokalna zajednica maksimalno ulaže napore da pomogne ovo udruženje, da pomognemo djeci i roditeljima. I evo, danas smo svjedoci našu pomoć, a uz njihov rad imamo izložbu tijela planu nam je da ovom udruženju dodijelimo još nove dodatne prostorije gdje bi mogli da održavaju radionice, a i u planu je da neko od vaspitača bude prisutan dnevno, da bi roditelji mogli da svoju djecu ostave u toj radionici i da završe neke svoje prostorije. Hvala lijepo.